Nastavljamo s poboljšavanjem rečenica koje su polaznice mojih edukacija izgovorile na našim satovima engleskog. Veli prva. I am software engineer at Rimac Company. Rečenična struktura je u redu, ali gramatički nedostaje neodređeni član pred imenicom. U ovom slučaju software. Zašto je a ne n? Zato što stoji pred imenicom ili može biti i pridjev, nije bitno, koji započinje zvukom, ne slovom, zvukom koji je suglasnik. A software engineer. Da je kojim slučajem pisalo I am an astronaut at NASA. Ja sam astronaut u NASA. Onda radi našeg lakšeg izgovora koristimo neodređeni član n. Čitamo ga n zato što je iduća riječ ona koja započinje sa zvukom samoglasnika. Astronaut. To je mješavina a i e. An astronaut. Ok, ali i dalje je samoglasnik. Dakle, kada iduća riječ počima sa zvukom koji je suglasnik, a n ako iduća riječ započinje zvukom koji je samoglasnik. Ova rečenica se može još tečnije reći na sljedeći način. I work for Rimac as a software engineer. Ovaj for nije in. I work for Rimac. To je kompanija koja je vaš poslodavac. I work for it. I work for Microsoft. I work for the ministry. Tko god je poslodavac možete staviti for. Ne in. Ok? Eventualno može at. I opet obavezno a software engineer jer iduća riječ započinje zvukom koji je suglasnik. To je sad sigurno jasno. Idući primjer. I work in tourist agency named Tena as a owner. Shvaćate u kojem smislu je išla naša polaznica. Način na koji možemo poboljšati ovu rečenicu je da kažemo I work for, ponavljamo, for my own travel agency. Može i tourist agency, češće se javlja oblik travel agency, called, nije named, called Tena, ok? I skratili smo as a owner u I work for my own, moju vlastitu. I work for my own, ili I am the owner of travel agency Tena. I am the owner, ili I work for my own travel agency called Tena. Good? Idemo dalje. Ovo je nešto što se često, u čemu se često griješi. A u čemu je stvar? Veli klijentica, I am graduated on Faculty of Medicine. Na primjer, može biti bilo koji faks. U ovom slučaju je medicinski. I am graduated on. Utjecaj materinskog jezika. Diplomirala sam na. On. Pogrešno. Niti je on, niti je bilo što drugo, at in, nego je from. I graduated from the Zagreb School of Medicine. Diplomirala sam na Zagrebačkom medicinskom fakultetu. Na bilo kojem drugom stavit ćete mjesto gdje ste studirali na prvo mjesto. Ok? Dakle, Zagreb School of Medicine. Ili I graduated from the Faculty of Medicine. Diplomirala sam na fakultetu medicine, medicinskom fakultetu, at Zagreb University. Na Zagrebačkom sveučilištu. Ok? Ili, treća opcija, I graduated from medical school. Diplomirala sam na medicinskom fakultetu. Ne referirate se ni na koji određeno, ni zagrebački, ni riječki, na medicinskom fakultetu. From medical school. Medical school nije
škola, srednja škola, neka medicinska, to je medical high school, ok? I to smo naveli onda u zadnjem primjeru. Kad ste završili fakultet, onda shodno tome možemo zaključiti da ste I am a medical school graduate. Diplomirala sam na medicinskom fakultetu. I am a medical school graduate. Da želite reći da ste završili srednju medicinsku školu, onda ćete reći I completed. Završila sam. I completed medical high school. Medicinsku školu. Medical high school. Da, ima puno toga. Mučimo se s ovim prepozicijama, ali i učimo i rastemo i poboljšavamo se svaki put. To je to za danas. Vidimo se sutra.